Na sjednici gradskog vijeća Livna usvojen je prijedlog odluke o novčanoj naknadi za novorođenu djecu na području Livna. Tom odlukom značajno se povećala jednokratna novčana naknada za novorođenu djecu, čiji je jedan od roditelja s prebivalištem na području grada Livna najmanje 12 mjeseci prije podnošenja zahtjeva za ostvarivanje tog prava. I meni je drago da je ta odluka usvojena, znači povećanje naknada za novorođenu djecu na području grada Livna. Išlo se znači sa naknadama za prvorođeno dijete 600 maraka, drugo i treće 900, četvrto i svako sljedeće 1200. Ja sam osobno doista zadovoljan ovom odlukom i da je jednoglasno podržana, a na nama je da radimo i stvaramo bolje uvjete i svim drugim spektrima života mladih ljudi na području grada Livna. Vijećnici su uz dosta amandmana usvojili i prijedlog odluke o raspodjeli novčanih sredstava za sport i sportsku infrastrukturu. Nije jednostavno donijeti odluku i napraviti ravnomjernu i pravednu raspodjelu sredstava. Mi iz službe smo se vodili odlukom vijeća koja je na snazi, koja točno definira postotke raspodjele prema infrastrukturi i prema klubovima, no uvijek neko ima pojedinačnih nekakvih zahtjeva. Nismo mogli kao služba i ja kao gradonačelnik udovoljiti amandmanima, no vijećnici su većinom glasova neke amandmane izglasali. Na nama je da ih implementiramo, ali odgovornost na njima. Srezali smo dosta tu infrastrukturu koja je planirana za rasvjetu u sportskoj dvorani Dalibor Perković Dali. Usvojena je i odluka o naknadama vijećnika koje su do sada bile najniže u Herceg-Bosanskoj županiji. O naknadama politički subjekti su se usuglasili već na kolegiju gradskog vijeća, te se krenulo od mjesečnih paušala. Digli smo ga sa 100 maraka na 200, dnevnicu gradskih vijećnika sa 100 maraka na 150 i svako povjerenstvo sa 30 na 50. Radi poticaja malo gradskih vijećnika da kvalitetnije i bolje obavljaju svoje dužnosti, da ih malo potaknemo s tim nekim novčanim sredstvima koje smo izdvojili već, mislim, prije par godina u proračunu, ali nismo nikad imali dovoljno broj ruku da to izglasamo. Kad su u pitanju naknade za rad vijećnika, treba kazati i to kako su one do danas bile iste kao i prije 16 godina.